U prvom redu pozdravila bi danas na identifikaciji vas obitelji koji ste došli ovdje, neki iz Vukovara, neki iz Berka, neki iz Zagreba, da bi vam predstavili rezultate obrade i nalaze DNA analize. Svjestan da je ovo za vas izrazito težak i bolan posao. 9. mjesecu se odveli od kuće na Vučedol, bio je u bungalovu na Vučedolu, onda je mama bila isto s njim još par žena i odveli su ga u vojska, ne znam, mama ništa, posle toga, tako da ništa više nismo znali. Je li brat bio civil? Brat? Civil, uh-huh. Da. Gdje ste živjeli tamo? Pa on je živio na Vučedolu, uh-huh. Ja sam u Vukovaru. Koliko godina imao? 21. godišnje. Kako se zao brat? Antun Štelj. Nakon toliko godina neizvjesnosti, kako se danas osjećate? Pa grozno. Mama je umrla pre 2,5 godine, uvijek je govorila prije će umret nego što će ga naći. Stvarno nije ga živjela. Jedan brat je poginuo u Austriji, izbjegao je rat, poginuo u Austrijinom gradilištu. Imam još ja, sestra, Tuzli, brat je jedan u Beč, bilo nas je 7 djece. A ovaj brat, njega još zadnjeg smo tražili. Nikakve informacije niste dobili ništa? Pa jedino to što je mama rekla da je odveden. Bili su zajedno u tim bugolem na Vučedolu, žene su ostavili tamo, muškarce su odveli, svekar je isto odveden, isto za njega ne znamo. Zajedno su odvedeni on i još jedan sused i moj brat. Neki vaši zadnji s njim susret, neke sjećanja ovo za brat? Pa sjećam se 91. kad je već počelo pucati jako, išao je na pecanje i s jednim kolegom sa Vučedola je došao doma, nam je puno ribe i paradajza i svega sa Vučedola iz vrta. Tad sam ga zadnji put vidjela i... Ne, mislim, dok mama nije rekao šta se desilo, ali nismo ništa znali. Mama je isto bila u logoru 2 mjeseca, otac je poginio. Bio sakljen u vrtu dok se 97. nije otkapalo, pokupan je. Jedan brat mi je poginio u Sotinu, isto su ga našli za 2007. Mislim da je bila sahrana. Dakle, mi smo danas ovdje u Nacionalnoj memorijalnoj bolnici dr. Juraja Njavra u Vukovaru proveli proces identifikacije 4 do sada nestale osobe iz Domovinskog rata, 3 sa područja grada Vukovara, 1 sa područja Berka, dakle radi se o 4 muške osobe, 1 hrvatski branitelj i 3 civilne žrtve koje su ubijene 1991. godine i koje smo tijekom veljače i ožujka mjeseca ekshumirali sa lokaliteta Šarviz Dola ovdje u neposrednoj blizini Vukovara. Obzirom da smo tijekom ekshumacije ekshumirali najmanje 10 posmrtnih ostataka, danas smo identificirali 4 posmrtna ostatka. Sve obitelji su prihvatile rezultate provedene analize DNA i mi ćemo nastaviti proces identifikacije sukcesivno kako ćemo dobijati rezultate DNA analize i pozivati obitelji